Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. U prostoru Srednje poljoprivredne škole u Sanskom mostu, u organizaciji sindikata predškolskog i osnovnog te srednjeg obrazovanja, održan je sastanak kojim su prisustvovali predsjednici sindikalnih podružnica iz svih gradova Unsko-sanskog kantona. Prema riječima predsjednice sindikata predškolskog i osnovnog obrazovanja Zehre Hadžić, sastanak je bio izvještajnog karaktera, jedna od tema bilo je stupanje na snagu novog zakona o radu Federacije BiH. Razgovarali smo i o novom kolektivnom ugovoru kojeg smo usuglasili te ćemo ga ponuditi vladi USK na usvajanje, istakla je Hadžićeva. Ona je istakla kako su sindikati radnika u prosvjeti USK privremeno zamrznuli odluku o generalnom štrajku i da je vlada USK ispunila dio novčanih obaveza iz ranijeg dogovora sa sindikatom. Vlada je jedan dio što se tiče novčanih sredstava koje je obećala do kraja marta ispunila, to je ispoštovala. Ono što vlada nije još uvijek ispoštovala, a naš je zahtjev, jeste da donese odluku o izjednačavanju porodiljskog bolovanja, da tačno znamo koliko iznosi taj procent porodilja. Da li je to za sve 50%, kako kaže zakon, ili je to neki drugi procent koji može u ovom momentu kanton da podnese. Mi ćemo sačekati sa povlačenjem odluke o generalnom štrajku, uslov je da se donese ta odluka. I dalje, naravno, moramo se dogovoriti kada će krenuti isplate za ostale naknade koje duguje vlada iz 2015. Prvenstveno tu su otpremnine, teže bolesti i posmrtnine, odnosno slučajevi gdje radnik ima pravo na da dobije novčana sredstva kada ima smrt u porodici. I sindikata prosvjetnih radnika USK su istakli kako će u narednom periodu biti nastavljeni razgovori s vladom, te su izrazili očekivanje kako će oni uroditi povoljnim ishodom. Vrijedna omladina mjesne zajednice Pobrježje i asocijacije mladih stranke demokratske akcije Sanski most iskoristila je lijep subotnji dan za radnu akciju na obalama rijeke Blihe. Uz lijepo vrijeme, druženje, aktivisti mladih SDA i vrijedna omladina Pobrježja uredili su prostor oko spomenika i društvenog doma u Pobrježju te očistili i uredili dio obale rijeke Blihe. Prema riječima potpredsjednika mladih SDA Elmina Hasića, mladi ove organizacije napravili su program proljetnih aktivnosti, uređenja obala i čišćenja izletišta uz naše rijeke. Asocijacija mladih SDA je danas na lokaciji u Pobrježju zajedno sa omladincima iz Pobrježja čistimo i uređujemo korito rijeke Blihe. To je jedna od aktivnosti proljetnih. Nastavljamo sa rijekom Dabrom, rijekom Zdenom. Hasić je iskoristio priliku i pozvao građane da im se pridruže u aktivnostima te urede i očiste obale rijeka u svoje parcele kako bi Sanski most zapravo bio ono što jeste, grad cvijeća. Aktivisti mladih u narednom periodu planiraju urediti obale izletišta rijeka Zdena i Dabar. Članovi kluba ekstremnih sportova Kondor pronašli su u proteklu subotu i spasili Ratka Miljevića, čiji je nestanak prijavljen proteklog četvrtka. Prema riječima Edina Seferovića, čovjeka koji već dugi niz godina uspješno vodi rad pomenutog kluba, njegovi članovi su od civilne zaštite zamoljeni da se uključe u potragu za nestalom osobom u starijoj životnoj dobi. Seferović kaže kako je sa psom tragačem organizovana sveobuhvatna potraga u širem rejonu između brda Đedovača i sela Dabar. Nakon nekoliko sati Miljević je pronađen u šumama na tom području u iznemoglom stanju, te mu je ukazana prva pomoć i poslije toga je nosilima evakuisan do obližnjeg puta gdje je kolima hitne pomoći odvezen u zdravstvenu ustanovu gdje mu je pružena adekvatna pomoć. Prema nezvaničnim informacijama radi se o povratniku srpske nacionalnosti koji sam živi na području naselja Magarica. Njegov nestanak su prijavili komšije. Obzirom da je riječ o starijoj osobi koja pati od demencije, pretpostavlja se kako se izgubio u šumi gdje je bez hrane i vode proveo 2 dana i 2 noći.
Seferović kaže kako su nakon uspješne akcije o svemu izvijestili pripadnike policije. Klub ekstremni sportova Kondor djeluje kao služba za spašavanje u visokim područjima pri civilnoj zaštiti općine Savski most. Članovi ovog kluba su u brojnim situacijama dali nemjerljiv doprinos lokalnoj zajednici, a on je posebno bio izražen u spasavanju ljudi i materijalnih dobara tokom katastrofalnih poplava koje su pogodile općinu Savski most. Proteklog vikenda kroz Savski most prošla je ruta velike međunarodne biciklističke utrke, više o prilogu koji slijedi. Savski most je bio jedna od kontrolnih tačaka velike biciklističke utrke koja je vožena od grada Siska više od 100 takmičara iz više europskih zemalja. Biciklistička ruta vodila je kroz više gradova Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Konkretno učesnici utrke bili su obavezni da se po dolasku u grad na Sani prijave u kafić Kul gdje su dobijali potvrdu o vremenu dolaska. Vodim grupu cikloturista na dužnoj vožnji od 300 km po Hrvatskoj i Bosni. Radi se o cikloturističkom ultramaratonu kojega je bitno završiti, pobjednika nema, bitno je doći na cilj. Nakon Savskog mosta, kako su nam rekli, put ih je vodio do Bosanske Krupe i potom natrag do Hrvatske, te cilja u gradu iz kojeg je krenuo biciklistički karavan. Saznajemo da je utrka bila rekreativnog karaktera, a brojni učesnici po dolasku u Savski most nisu krili oduševljenje prirodnim ljepotama i krajolikom ovog dijela Bosne i Hercegovine. Proteklog sportskog vikenda odigrano je 22. kolo Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, koje je donijelo veliki broj neizvjesnih utakmica i nekoliko iznenađenja. Među njima je visok poraz Podrimeća od ekipe Novog Travnika. Ponovo se pokazalo da u ovoj ligi nema favorita i da će se do samog kraja voditi grčevita borba kako za šampionsku titulu, tako i za opstanak u prvoligaškom društvu. To dokazuje i činjenica da su gostujuće ekipe u ovom kolu osvojile čak 9 bodova, 2 pobjede i 3 remija, dok su domaćini slavili u samo 3 susreta. Na 8 stadiona postignuto je 18 golova. Savski prvoligaš Podrumež doživio je prvi ovosezonski domaći poraz i pao je na skoro samo dno prvenstvene ljestvice. Sanjani su pred svojom publikom doživjeli debakl i poraženi su sa 3:0 od Novog Travnika. Iako je do kraja prvenstva ostalo još 8 kola, teško se je nadati da Podgrimeč može osigurati opstanak u ligi. Naime, pored teškog rasporeda, tu je i teška financijska situacija u klubu koja se negativno odražava na stanje u i oko Podgrimeča, što svakako doprinosi lošem izdanju sanskih nogometaša. I nakon ovog kola nije se promijenilo stanje na tabeli kad je u pitanju vodeći dvojac. Lider prvenstva Metal League odigrao je na gostovanju neriješeno 1:1 sa Jedinstvom, a Bišćanima je ovaj bod zlata vrijedan u borbi za očuvanje prvoligaškog statusa. Također, i drugoplasirana Zvijezda je odigrala bez golova na gostovanju kod Rudara, a remije vodećih je iskoristilo Bratstvo koje je sa 2:0 pobijedilo Gošk i tako se prvoplasiranom približilo na samo 5 bodova. U ostalim susretima su postignuti sljedeći rezultati. Orašje Čapina 2:1, Sloga Goražde 0:0, Radnički Bosna 2:4 i Branitelj Budućnost 2:0. Dakle, na čelu tabele je i dalje Metal League sa 42 boda, a samo bod manje ima drugoplasirana Zvijezda. Na trećem mjestu je Bratstvo sa 38 bodova, a četvrto Orašje i peta Budućnost imaju po 37 bodova. Ovih 5 ekipa će voditi neizvjesnu borbu za osvajanje šampionata. Na 6. mjestu je Bosna sa 35 bodova, bod manje ima 7. Čapljina, dok je na 8. mjestu Gošk sa 31 bodom. Grčevitu borbu za opstanak će voditi 9. Rudar i 10. Goražde, koji imaju po 29 bodova, zatim 11. Lukovac sa 27 bodova, te 12. Novi Travnik sa 26 i 13. Jedinstvo, koje je sakupilo 25 bodova. Mada se sa sigurnošću ne može reći, ali već su otpisani 14. Branitelj i 15. Podgrimeč, koji imaju po 20 bodova, te sa 17 bodova zadnje plasirana Sloga.
Podrumec se i u narednom kolu ne može nadati novim bodovima. Naime, Sanjin je dočekuje prvoplasirani Metal Lig i teško je vjerovati da će Jajčani izgubiti važne bodove pred svojom publikom. U ostalim susretima narednog kola se sastaju Bosna Rudar, Goražde Orašje, Novi Travnik Sloga, Zvijezda Jedinstvo, Čapljina Bratstvo, Radnički Branitelj i Gošk Budućnost. Lela Demirović i Sarah Tetarić, članice karate kluba Hurije iz Sanskog Mosta, nastavili su sa serijom odličnih rezultata na velikim takmičenjima. Mlade Sanske Hurije su se već penjale na pobjednička postolja na nekoliko jakih turnira i prvenstava, a novi uspjeh postigli su jučer u Čitliku na 23. državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine za djecu od 11 do 14 godina u karateu. Organizator ovog velikog sportskog događaja bio je Karate savez Bosne i Hercegovine, a tehnička organizacija takmičenja, na kojem je nastupilo čak 530 mladih karataša i karatašica iz 60 klubova, pripala je Karate klubu Međugorje. Lejla je osvojila treće mjesto i bronzanu medalju u borbama u konkurenciji djevojčica 12 godina, dok se Sarah bronzanom medaljom okitila u istom uzrastu u borbama apsolutna kategorija. Odlični rezultati nisu ostali nezapaženi i obje su dobile poziv u dječju reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Svakako, zasluge za ovaj uspjeh pripadaju i treneru Kemalu Hodiću Happy, koji je ponovo dobro pripremio svoje takmičare. Novim uspjesima ove dvije mlade uzorite sportašice su ujedno i najavile kandidaturu da kao i prošle godine budu nagrađene za svoje vrhunske rezultate. Pomenimo, Sportski savez općine Sanski Most i na svečanosti izbor najsportiste Sanskog Mosta za 2015. godinu dodijelio priznanje Karate klubu Hurije za najuspješniju sportsku ekipu u ženskoj konkurenciji, čijih je pet članica ostvarilo impresivne rezultate, a u sastavu su ove ekipe su bile i Sarah i Lejla. Treba istaći da su one dobile i posebno priznanje za ostvarene velike sportske rezultate u prošloj godini, ali zbog godina starosti nisu mogle ući u uži izbor sportiste godine. Lejli i Sarah čestitamo na osvojenim novim medaljama uz želju da ime svog voljenog kluba i grada Sanskog Mosta i dalje u lijepom svjetlu predstavljaju na velikim domaćim i međunarodnim takmičenjima. Sretno! Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.